Nije baš 10 godina, 12 godina dodijele kiklom, to je bila mala greška moje šitka, ali lijepo je zvučalo. Velike obljetnice, ali ove godine ne samo zbog obljetnice, jedna sjajna ekipa, jedan rad koji je bio kreativan, zahtjevan, za nas jako, jako u stvari uzbudljiv i čini mi se da smo uspjeli, već sada vidim u ovom otvorenju, to naše uzbuđenje prenijeti na publiku, a to je ono najvažnije s time da Hrvati nemaju kulturu čitanja. Oni su možda otišli iz knjižara, morali su otići od knjižara, više nema. Dakle, nemaju mjesta gdje će se okupljati. Ovaj sajam također pokušava biti mjesto, ne klasičan sajam, nego mjesto knjiga. Mjesto za ljude koji su ljubitelji knjige. On pokazuje koliko, recimo, Pula ima čitatelja, a ja ih puno vidim po knjižnicama. Čitanost i prodaja se uglavnom ne poklapaju. Ja mislim da Hrvatska dovoljno čita, samo da su neke stvari nepovratno, nažalost, otišle, koje podižu tu čitanost, koji stvaraju atmosfere oko knjige i u kojima su kojima je ta čitanost vidljiva. Meni osobno je prednost, mislim da je cijeloj ekipi prednost. Znate, radimo, mi smo prvo Puležani, mi osjećamo ovaj grad, mi smo ovdje odrasli. Nama ne smetaju naše fasade i naši jarkovi. Mi tu vidimo i nekakvu poetiku. S druge strane, poznate nam je publika, najljepše je raditi za poznatu publiku. Puska publika nije to floskula, jedna je od najtežih koje ja znam. Ona je dosta skeptična. Puljani su puleri, oni vam neće zapljeskati ako im se ne pljeske. Niko ih ne može dovući tamo gdje oni ne žele. Tako da, to je jedan od najvećih uspjeha sajma i mislim da je to održano sajma. Zaista iskreno mislim, ne samo sjajni kreativci koji su ga radili, nego ta publika koja od prve godine prati sajma. Kad vas neko prati 20 godina, vi imate razloga raditi. Ova manifestacija, teško mi ga nazvati samo sajmom, ovo je doista jedna velika kulturna manifestacija koja je prerasla grad, regiju pa i čitavu državu. Ovo je najveći ovakav tip manifestacije u istočnoj Europi. I mogu samo čestitati organizatorima na trudu, na ovoga, energiji, kreativnosti koji iz godine u godinu ulažu kako bi sam bio na još većem nivou i izraziti jedno veliko dignjenje. Upravo na jednoj pozitivnoj energiji, na mladim ljudima koji ovdje rade i na tome što su grad Pulu izdigli iz svojih gabarita i de facto nas ucrtali ne samo na kartu Europe, već i toga. S tobom bih vajao ustaža. Apsolutno, a nama je posebno drago što je to dio programa Puno je Pula, Pula je Demita i to je na neki način priprema za jedan događaj koji bi trebao i Pulu i Istru izdići iz ovog prosjeka, ali naravno u pozitivnom smislu, a to je naravno kandidatura koja je evo neki dan potpisana Pula i Istre za Europsku predstavnicu kulture. Ja vjerujem da je sajam knjiga zapravo najbolji primjer kako dobro raditi, kako s domaćim ljudima raditi, kako zadovoljiti publiku, imati izuzetno kvalitetne programe i mi ćemo nastojati, ja vjerujem da će sajam to i prihvatiti, da i sajam bude integralni dio Europske predstavnice. Nego se medijski postup prevenite, to se posvatite. I mi dobimo ovaj podatke iz knjižnice, nigdje nemaju novci za to knjige, to je